tema ovoga današnjega predavanja glasi zapisi, kroničarski zapisi Franjevaca Koventualaca u Istri tijekom 18. stoljeća. Ograničio sam na ovo stoljeće, 18. makar ima i iz prijašnjih vremena, jer je to najbogatije razdoblje. Kao mjesto odakle sam izvlačio gradivo, posebno mi je poslužilo velikom dijelu na talijanskom jeziku, Archivio Sartori, objavljeno u Padovi pred 25 godina, 6 debelih svezaka, gdje je taj Franjevac Koventualac, talijanski iz Padovske provincije, arhivskih materijala pod pojedinih samostana i venecijanske provincije i naše dalmatinske, pa naše hrvatske, izvlačio i zapisao mnoge materijale. Danas u Istri vrlo su značeni njegovi zapisi za samostan Poreč i Pirar, nešto manje za Pulu. Da, to su ti samostani koji i danas postoje, koji imaju bogate arhive. Doduše, Porečki samostan više ne postoje, ali su arhivi prebačeni u Trsti i nekim drugim mjestima. Posebno sam izdvojio iz ovog razdoblja radove trojice. To je u prvom redu talijanski Franjevac, ali bio je pripadnik naše provincije, Sante Bandolini, doktor teologije, završio je u Veneciji studije, specijalizirao je teologiju, ali bavio se posebno povješću i istraživanjima. Kada je došao u Poreč, tu je vidio da je nestalo puno materijala koje je samostan čuvao. Bio je doznao da su postojali neki zapisi i on je tragom toga išao uz dozvolu biskupa po biskupijskom arhivu kopkati sva ona mjesta koja se tiču, recimo, naših ratara. I to je objavio u jednom velenom dijelu od 500 velikih stranica koje je dao naslov Katastiko Doro. Da, i tu je objavio puno materijala važnih i za grad Poreč i biskupiju. To je prvo. Drugi koji je vrlo važan, to je krčki naš ratar, Felix Bartoli, bio je provincijal, on je također u Poreču živio, je bio gardijan dva puta, jedan puta je kao provincijal. On je također jako puno iz tog samostana izvukao grada i zapisao i to nam je služi kao, recimo, kao drugo. A treće dijelo koje će biti prezentirano u ovom predavanju, to je rad jednog našeg pivanskog fratra, Halijane, Pietro Trani, koji je obradio arhivsko gradivo 18. stoljeća u Piranu. On je nekoliko tih rukopisa ostavio i ja uglavnom u krugu toga predstavljam tu temu, dakle, kroničarski zapisi Franjevaca Koventualaca u Istri 18. stoljeća.